Postavit će pitanje gospodin zastupnik Nenad Stazić. Izvolite. Pitanje upućujem predsjednici Vlade. Gospođo premijerko, koliko je porastao dug središnje države otkad vi upravljate Vladom? Da se razumijemo, ne pitam za ukupni dug u koji onda ulazi i dug banaka, trgovačkih društava i građana, nego upravo i samo za dug središnje države. Dakle, za koliko ste to novca zadužili zemlju dok vi vodite Vladu? Hvala. Gospođa predsjednica Vlade Jadranka Kosor. Izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Pa evo, pretpostavljam da gospodin Stazić pita nešto vezano za inozemni dug. Dakle, jasno ću vam reći, evo u ožujku 2011. Republika Hrvatska izdala je 10-godišnju obveznicu, euro obveznicu u iznosu od 1,5 milijarde dolara uz kupon od 6,375% i prinos od 6,61% koja dospijeva 24. ožujka 2021. godine. Za usporedbu, evo pripremila sam 14. ožujka otplatili smo dospjelu euro obveznicu izdanu 2001. godine u iznosu glavnice od 750 milijuna eura, a za koju je prinos na dan dospijeća bio 6,90%. Dakle, predlažem da se to usporedi. Dakle, krajem prosinca 2010. inozemni dug bio je 45,8 milijardi eura što predstavlja razinu od 90,7% BDP-a, a značajno je to ispod prosjeka zemalja Europske unije koji je 200% BDP-a. Na primjer Mađarska 145,5, Slovenija 113,8, Bugarska 107,6, Grčka 180%, Irska 1000% BDP-a itd., itd. Dakle, prema preliminarnim podacima za 2010. godinu isto tako javni dug kretao se na razini od 41,2% BDP-a što je razina javnoga duga usporediva sa Slovenijom ili sa Češkom, a znatno je manji od prosjeka Europske unije koji se kreće oko razine od 80% BDP-a. Evo, to su neki od podataka. Vjerujem da će vam biti korisni. Međutim, ono što želim dodati, dakle da je evo u ovoj zadnjoj transakciji u kojoj je sudjelovala i ministrica Dalić, sudjelovalo gotovo 300 investitora, fondova, banaka, društava za osiguranje, najvećim dijelom iz SAD-a i Azije i da to ukazuje na visoko povjerenje i zanimanje investitora za hrvatske euroobveznice, odnosno za hrvatske obveznice. Naime, činjenica jest da se sve to događalo i u trenutku velikih problema na sjeveru Afrike, dakle u trenutku tih vrsta političkih i svakih drugih gospodarskih poremećaja, ali isto tako i potresa, odnosno tsunamija u Japanu. Tako da je ta činjenica vrlo jasno pokazala da se Hrvatska percipira kao stabilna i sigurna zemlja u gospodarskom i političkom smislu. Dakle, svakom smislu koji je važan za ono što želimo napraviti, a to je gospodarski stabilizirati u potpunom smislu, izvesti zemlju iz krize, završiti pregovore i postati 28. članica Europske unije koja će svakako biti i gospodarski jaka. Mene međutim zanima kako gospodin Stazić ima hrabrosti pitati bilo što vezano za financije kad znamo da je upravo on sa svojim prijateljima i članovima obitelji ljetovao po modelu 7 kuna na Brijunima 2 mjeseca. To je nešto na što i dalje javnost čeka odgovor. Gospodin Nenad Stazić, izvolite. Gospođo premijerko, ja sam svoje pitanje postavio na hrvatskom, a ne na engleskom jeziku, pa me čudi da to pitanje niste razumjeli. Postavio sam vam pitanje o dugu središnje države, ne o vanjskom, ne o ukupnom dugu i ne o tsunamiju u Japanu.
Kada ste vi 2009. godine preuzeli posao premijerke, dug središnje države iznosio je 101,3 milijarde kuna. A prema podacima Hrvatske gospodarske komore, on danas iznosi 136,3 milijardi kuna, što znači da je porastao za 35 milijardi kuna. Kao mjeru štednje zabranili ste ministrima da piju aromatiziranu vodu, pa sada smiju piti samo običnu, koja ovdje u Saboru, pa pretpostavljam i u Vladi, košta 6 kuna. Da bi nadoknadili dug koji ste stvorili, ministri bi morali smanjiti potrošnju za 5 milijardi 333 milijuna i 333 bočice te vaše obične nearomatizirane vode. Hvala. Ali, kao što građani nisu čobani, što bi vi htjeli da budu, ni ministri nisu deve da piju toliku vodu. Gospođo premijerko, hvala. Isurio je pijesak svih klepsidri, voda istekla iz svih satova, prošlo je vrijeme, raspišite izbore. Hvala. Iznenadili bi se koliko ljudski organizam ima vode. Prema to je bitni artikl i nemojmo ga podcjenjivati, to je vrlo važna stvar. A mi se s tim izrugivamo. Hvala lijepa.